Litanije blaženom Miroslavu Bulešiću. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine smiluj se, Gospodine smiluj se. Kriste smiluj se, Kriste smiluj se. Gospodine smiluj se, Gospodine smiluj se. Kriste čuj nas, Kriste čuj nas. Kriste usliši nas, Kriste usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Isuse dobri pastiru, smiluj nam se. Isuse jakosti mučenika, smiluj nam se. Isuse učitelju apostola, smiluj nam se. Isuse kruno sviju svetih, smiluj nam se. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas. Blaženi Miroslave Bulešiću, moli za nas. Hrabrej nasljedovatelju Kristov, moli za nas. Štovatelju Isusova križa, moli za nas. Svećeniče po srcu Isusovu, moli za nas. Uzorni častitelju blažene djevice Marije, moli za nas. Služitelju svete Majke Crkve, moli za nas. Mučeniče svete Krizme, moli za nas. Neumorni svjedoče Božje ljubavi, moli za nas. Revni navjestitelju Evanđelja, moli za nas. Vjerni služitelju Isusova oltara, moli za nas. Djelitelju Kristovih otajstava, moli za nas. Čuvaru svetosti Euharistije, moli za nas. Uzore svećeničkog poslanja, moli za nas. Žarka iskro svećeničke dužnosti, moli za nas. Uresu kreposna života, moli za nas. Svjedoče mirne savjesti, moli za nas. Prijatelju siromaha, moli za nas. Učitelju djece i mladih, moli za nas. Pastiru vjerničkih duša, moli za nas. Podupiratelju kršćanskih obitelji, moli za nas. Promicatelju duhovnih zvanja, moli za nas. Zaštitniče potlačenih i napuštenih, moli za nas. Svjetioniče u olujama života, moli za nas. Ljubitelju istine, moli za nas. Branitelju pravde, moli za nas. Promicatelju mira, moli za nas. Tješitelju obespravljenih, moli za nas. Molitelju za obraćanje griješnika, moli za nas. Nasljedovatelju Isusove žrtve, moli za nas. Zagovorniče istinske slobode, moli za nas. Tješitelju nevino osuđenih, moli za nas. Graditelju crkvenog zajedništva, moli za nas. Uzore praštanja progoniteljima, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Moli za nas, blaženi Miroslave, da dostojni postanu obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, Oče naš nebeski, Ti si u svećeniku Miroslavu Bulešiću dao svome narodu revnog pastira i neustrašivog mučenika. Po njegovu zagovoru učvrsti u nama vjeru i ustrajnost strpljivosti u teškoćama života, te daj da se spremno zalažemo za rast i jedinstvo crkve. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.